se svima, moje ime Laura i dobrodošli u novi klip. Danas u ovom klipu ću snimati tipove učenika, drugi dio. Nadam se da ćete uživjeti i idemo u video. Prije nego što počne ovaj video, ne zaboravite ostaviti veliki like, pretplatite se dolje i kliknite ono zvonce pored pretplatite se, tako da nikad ne propustite niti jedan moj video. I sada stvarno, idemo. Pa na prvom mjestu su razredni klaunovi. Ekipa, čujte ovo. Šta je? Idu dva papira. I deru se. Laura, to uopće nije bilo smiješno. Kako nije bilo smiješno? Svi se smiju. Da. Na drugom mjestu su oni koji uvijek kasne. Evo, zvonilo je i danas počinjemo sa novim gradimom. Ne kasnim! Da. Okej. A na trećem mjestu su, ups, ne bi smjela imati naočale. Evo ga. Na trećem mjestu su oni koji spavaju cijeli sat. Nadam se da ste uživali u videu, ako jeste, ne zaboravite staviti like i vidimo se sljedeći put. Ćao! Oh, yeah. My heart... Ćao.